Assalamu alaikum. Danas pričamo o riječima zikra koje su jako lagane na jeziku i jednostavne za izgovaranje, a jako bitne i jako teške na mizanu, na vagi dobrih i loših djela na koju ćemo svi postavljati svoja djela na sudnjem danu. Sa stvarima koje smo izgovarali i radili, moći ćemo tako da prevažemo loše stvari koje smo uradili i grijehe koje smo počinili. Prve riječi zikra bile bi sljedeće. Subhanallahi wa bihamdihi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da nema osobe koja će doći s nečim boljim od ovoga, osim osobe koja je ovo izgovorila čak i više od 100 puta dnevno. A rječenicu Subhanallahi al-azim wa bihamdihi, ako izgovorimo više od 100 puta, u naše ime posadit će se drvo u džennetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da postoje dvije osobine muslimana sa kojima će, ako ih obavlja, svaki musliman zasigurno ući u džennet. A te dvije osobine su jako, jako jednostavne, a jako rijetki muslimani to obavljaju. Ovaj zikr je vrlo jednostavan. Prva stvar koju treba činiti je nakon svakog namaza 10 puta reći Subhanallah, 10 puta reći Alhamdulillah i 10 puta reći Allahu Ekber. To bi bilo, dakle, nakon 5 dnevnih namaza, 150 riječi, a one bi bile vrijedne na mizanu, na vagi dobrih djela, 1500 dobrih djela. Sljedeća stvar koju bi trebali izgovarati jeste pred spavanje zikr u iznosu od 33 puta Subhanallah, 33 puta Alhamdulillah, i 34 puta Allahu Ekber. Ukupno bi tako imali 100 riječi na jeziku, a 1000 dobrih djela na vagi. Kad to sprojimo skupa, dakle dobijemo 2500 dobrih djela za jedan dan ako primjenjivamo ovo što sam upravo rekla. I ashabi kada su to čuli, pitali su Muhammeda alejhi selam, pa zašto onda tako malo muslimana to radi kad je to toliko jednostavno. I on je rekao, pa kad klanjate, dođe vam šejtan i počne da vam šapće kako se vama žuri, kako se morate vratiti onom što ste radili prije i da nemate vremena za zikr. Vi mu povjerujete i onda taj zikr ne obavite. A pred spavanje, šeitan vas ušuška i uspava sa nekim mislima nepotrebnim prije nego što bi vama uspjelo izgovoriti ovaj jednostavan zikr. On to radi zbog toga jer zna koliko su ove riječi vrijedne na sudnjem danu i koliko je njemu teško vas ubijediti da počinite 2500 grijeha dnevno, pa da bi njegova strana bila jača od vaše strane. I ako ovo primjenjujete nekoliko mjeseci, mogli biste na taj način da prevažete, inša Allah, sva svoja loša djela i sve grijehe koje su počinjeni u vašoj prošlosti. Molim Allaha da svi ukupno primijenimo ovo i zadržimo ove navike i izvan Ramazana i nakupimo mnogo, mnogo dobrih djela i zikra koji će pričati za nas i prevagnuti na dobru stranu na sudnjem danu, inša Allah.